Promjene su potrebne, baš kao što je govorio Obama u svojoj predizbornoj kampanji, danas govori Drago Prgomet, jedan od protukandidata Jadranke Kosor na predstojećim izborima za predsjednika HDZ-a. Obišao sam cijelu Hrvatsku, jedno je sigurno, promjene će biti, imat ćemo novo predsjedništvo, novo predsjednika stranke, a ono će biti izabrano doista po volji i vlastitoj glavi članova Hrvatske demokratske zajednice, odnosno izaslanika na općem saboru. U svoju pobjedu je uvjeren, jer kaže vrijeme je da stara postava preda mjesto drugima. Cijenim ono što su stari napravili, međutim vrijeme je za nove ljude, vrijeme je za novi način vođenja stranke i sigurno kao novi predsjednik Hrvatske demokratske zajednice s novim dokazanim stranačkim ljudima s terena ću pripremati sljedeće izbore za lokalne izbore i za izbore za Hrvatski sabor. Prgomet je osudio inženjering i kupovinu glasova. Nedavne manipulacije s glasovima za izbor u Dubrovačkim Kotarevima smatra nedopustivima. Mislim da je to potpuno pogrešna prije svega poruka svim članovima Hrvatske demokratske zajednice, ali i ne članstvu, da takve stvari jednostavno se ne smiju i ne mogu događati i takve stvari će se prestati događati kada primijenimo načelo jedan čovjek, jedan glas, dakle mogućnost neposrednog izbora dužnosnika Hrvatske demokratske zajednice od strane svakog člana. Smatram da u svakoj takvoj situaciji nadležna tijela moraju reagirati i spriječiti bilo kakvi oblik mogućeg inženjeringa i manipulacije. Prokomentirao je i odlazak aktualne predsjednice HDZ-a u Njemačku, gdje je prisustvovala sastanku koordinacije HDZ-a Baden-Württemberga. Jedinstvo stranke očito nije nekima u cilju. Pa nažalost, to je opet pokozna koja pogrešna politička poruka aktualne predsjednice. Ona bi trebala biti predsjednica svim članovima Hrvatske demokratske zajednice i omogućiti svim članovima kontakt sa svim izabranim dužnosnicima pa i s njom, a ne pozivati sebi sklone ili podobne i time na određen način slati vrlo ružnu poruku, ali i biti dio nečega što se zove politički inženjering. Što ćete vi ako budete izabrani kao predsjednik učiniti? A prva stvar koju ću napraviti je promjena statuta. Ona će biti netom nakon završenih unutarstranačkih izbora. Ja sam to vrlo jasno nekoliko puta rekao, mene se bira na godinu dana. Za godinu dana, nakon završetka lokalnih izbora, bit će novi unutarstranački izbori koji ćemo provesti po promjenama, dakle po novom statutu, a ti izbori ili temeljno načelo tih izbora i promjena statuta je neposredni izbor dužnosnika stranke, odnosno jedan čovjek, jedan glas. Dakle, ja vam obećavam i to je u mojim načelima vrlo jasno naznačeno. Neću čekati 4 godine, novi izbori će biti najkasnije za godinu dana nakon ovih izbora. Znači to očekujete nakon 25. ili tako? Apsolutno, da nisam uvjeren da mogu pobijediti, ne bih se kandidirao. O prepucavanjima drugih kandidata ne razmišlja puno. Pa mislim da se razmirice i eventualno politička razmimoilaženja trebaju rješavati unutar stranačkih tijela, nikako medijski. Ja u tome doista ne sudjelujem, takav način političko djelovanje mi nije svojstven i neću sigurno na takav način temeljiti svoju predizbornu kampanju. A od Dubrovnika očekuje puno. Prije svega očekujem da što više članova stranke izađe, da izbori proteknu u maksimalno demokratskom načelu i da članovi izaslanici Hrvatske demokratske zajednice s ovog područja prepoznaju vrijednosti koje živim i koje nudim kao budući član budući predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, da to na našem saboru i prepoznaju kroz povjerenje meni. Izbori za predsjednika HDZ-a su 20. svibnja, kada će se znati hoće li biti promjena ili ne.